dobrodošli u novi video na temu zašto ste stalno umorni. Ako ste jedan od onih ljudi koji se osjećaju umorno i iscrpljeno većinu dana, ovaj video je za vas. Gledanjem ovog videa naučit ćete kako prepoznati razloge svog umora i kako ih možete prevladati kako biste se osjećali svježije i puni energije. Postoje mnogi razlozi zašto se osjećamo umorno, a mi ćemo danas istražiti nekoliko najčešćih. Prvi razlog je nedostatak sna. Ako ne spavate dovoljno, vaše tijelo neće imati dovoljno vremena za oporavak i obnovu. Preporučuje se da odrasle osobe spavaju između 7 i 9 sati svake noći. Nedostatak sna može dovesti do povećane razine stresa, anksioznosti i depresije, što može dalje pogoršati osjećaj umora. Pored toga, nedostatak sna može dovesti do smanjenja funkcije mozga, što može utjecati na vašu sposobnost donošenja odluka, pamćenje i koncentraciju. Osjećaj umora također može biti posljedica prekida sna, poput buđenja usred noći ili nesanice. Drugi razlog za stalnu umornost je loša prehrana. Vaša prehrana igra važnu ulogu u općem zdravlju i energiji. Ako ne jedete dovoljno hranjivih tvari, vaše tijelo neće imati dovoljno energije za funkcioniranje. Također, konzumiranje velike količine šećera i masne hrane može uzrokovati skokove i padove razine šećera u krvi, što dovodi do osjećaja umora. Loša prehrana može biti jedan od uzroka stalne umornosti, budući da hrana služi kao gorivo za tijelo i mozak. Nedostatak hranjivih tvari, poput vitamina, minerala i proteina, može dovesti do slabosti, umora i nedostatka energije. Pored toga, nezdrave prehrambene navike, poput prejedanja i konzumiranja brze hrane, mogu dovesti do debljanja i metaboličkih poremećaja, što također može utjecati na razinu energije i opće zdravlje tijela. Zbog toga je važno odabrati uravnoteženu prehranu bogatu voćem, povrćem, cjelovitim žitaricama i proteinima koji će osigurati tijelu potrebne hranjive tvari i energiju za optimalno funkcioniranje. Treći razlog za stalnu umornost je nedostatak tjelesne aktivnosti. Ako sjedite predugo i ne bavite se tjelesnom aktivnošću, vaše tijelo neće biti dovoljno stimulirano i može doći do umora. Redovita tjelesna aktivnost pomaže u poboljšanju cirkulacije krvi i povećanju razine energije. Nedostatak tjelesne aktivnosti može biti još jedan faktor koji uzrokuje stalnu umornost. Ako provodite većinu svog vremena sjedeći bez dovoljno fizičke aktivnosti, vaše tijelo neće biti dovoljno aktivno, što može dovesti do smanjene razine energije i osjećaja umora. Redovita tjelesna aktivnost, poput vježbanja ili jednostavne šetnje, pomaže u poboljšanju kardiovaskularnog zdravlja, povećanju razine kisika u krvi i poboljšanju cirkulacije. To također može pomoći u smanjenju stresa i anksioznosti, što su također faktori koji mogu doprinijeti umoru. Zbog toga, čak i kratke fizičke aktivnosti tijekom dana mogu biti korisne za poboljšanje razine energije i smanjenje osjećaja umora. Četvrti razlog za stalnu umornost je stres. Stres je često prisutan u našim životima te može uzrokovati osjećaj stalne umornosti, kao i anksioznost i depresiju. Kada se tijelo susreće s dugotrajnim stresom, to može dovesti do iscrpljenosti nadbubrežnih žlijezda te nedostatka energije. Kako bi smanjili utjecaj stresa na tijelo i važno je identificirati izvore stresa u svom životu i pronaći načine kako smanjiti ili izbjeći te situacije. Korisne strategije suočavanja sa stresom uključuju razgovor s prijateljima ili obitelji, vježbanje, čitanje, slušanje glazbe ili odlazak u prirodu. Redovita primjena ovih tehnika pomaže u smanjenju razine stresa, poboljšanju raspoloženja te povećanju energije. Peti razlog za stalnu umornost je nedostatak vode. Vaše tijelo treba dovoljno tekućine za pravilno funkcioniranje, a nedostatak vode može dovesti do dehidracije i osjećaja umora. Preporučuje se da odrasle osobe piju između 2 i 3 litra vode svaki dan. Dehidracija je često zanemarena, ali važna, jer nedostatak vode može utjecati na sve aspekte tjelesnog zdravlja, uključujući razinu energije. Preporučuje se redovito unositi najmanje 8 čaša vode dnevno, a količina se može povećati ako ste izloženi vrućini ili vježbate. Voda igra ključnu ulogu u održavanju tijela hidratiziranim, što pomaže u regulaciji tjelesne temperature, probave i metabolizma. Nedovoljan unos vode može dovesti do dehidracije koja može uzrokovati umor, glavobolju, vrtoglavicu, suhu kožu i probleme s koncentracijom. Šesti razlog za stalnu umornost je nedostatak vitamina i minerala. Vaše tijelo treba određene hranjive tvari kako bi se osjećalo energično i zdravo. Nedostatak vitamina B12, željeza i drugih hranjivih tvari može dovesti do umora i iscrpljenosti.
Nedostatak sunčeve svjetlosti i vitamina D može utjecati na vaše tjelesno zdravlje i uzrokovati umor. Sunčeva svjetlost igra važnu ulogu u regulaciji cirkadijalnog ritma, hormonske ravnoteže i raspoloženja. Tijelo proizvodi vitamin D kad je izloženo sunčevoj svjetlosti, a ovaj vitamin pomaže u apsorpciji kalcija, održavanju zdravlja kostiju i smanjenju upala. Nedostatak sunčeve svjetlosti i vitamina D može dovesti do umora, slabosti i bolova u mišićima, te povećati rizik od depresije i drugih mentalnih poremećaja. Preporučuje se boravak na otvorenom i unos hrane bogate vitaminom D, kao što su riba, mliječni proizvodi i jaja. Nadamo se da vam je ovaj video na temu zašto ste stalno umorni bio informativan i koristan. Ako se često osjećate umorno i bez energije, sada imate 6 mogućih uzroka koji bi mogli biti uključeni. Potrudite se napraviti neke pozitivne promjene u svom životu. Također, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako biste dobili najnovije savjete i informacije. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.